dolično, naravno. Treća Božja zapovjed glasi: spomeni se da svetkuješ dan gospodnji. Upravo ta zapovjed bila je tema kateheze studentskog duhovnika don Mladena Šutala. Šutalo je prisutnima progovorio o značenju svete mise, općenito o samom nastanku mise od ranih početaka pa do današnjeg dana. Don Mladen navodi kako je zadovoljan odazivom studenata na katehezama, općenito na svetim misama i ispovjedima, govoreći iz perspektive župe u kojoj djeluje, župe svetog Ivana Apostola. U svakom slučaju najvažnija je ponuda. Ako želi, naći način, a tko neće, on obično uvijek nađe ispriku. U svakom slučaju potrudit se koliko je moguće u duhu jezika i vremena prenijeti ono što je bitno za mlade, da im bude misa zanimljiva, da rado dolaze. Don Mladen navodi kako slavljenje dana gospodnjeg mora imati odjeka u našem životu i obiteljskoj crkvi. Jedino vjera prenesena u crkvi, grijana osobnom i obiteljskom molitvom, ima šanse da se održi. Onaj tko spozna vrijednost svete mise, taj vjerujem, ne napušta Boga tako lako. Da bi na pravi način doživjeli svetu misu, važno je da se za nju pripremamo već subotom na večer. Svakako je na svetu misu važno doći na vrijeme, a prije početka skrušeno se pomoliti. U takvoj angažiranosti sigurno neće izostati plodovi koji su važni za rast i duhovni napredak svakog vjernika, župne zajednice i cijele crkve.